Jedan od strateških projekata Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona koji se planira realizirati do kraja 2014. godine je donošenje daljinara i minimalnih vremena vožnje na svim putnim pravcima na području Tuzlanskog kantona. Na taj način stvorili bi se uslovi za pokretanje postupka usklađivanja kantonalnih linija na području Tuzlanskog kantona za 2015. 2016. godinu. Također u postupku smo, znači, intenzivno radimo sa Federalnim ministarstvom prometa i komunikacija na postupku usklađivanja federalnih autobuskih linija i očekuje se da će postupak usklađivanja federalnih autobuskih linija za područje Federacije Bosne i Hercegovine krenuti negdje u prvoj polovini augusta mjeseca 2014. godine. Svi prevoznici koji su zainteresovani za otvaranje federalnih linija moći će konkurisati kod Federalnog ministarstva prometa. Otvaranjem novih federalnih linija bit će stvorena mogućnost otvaranja i novih redovnih kantonalnih autobuskih linija. Očekivati je da, znači nakon postupka otvaranja koverata i nakon početka postupka usklađivanja da će određeni broj prevoznika sa područja Tuzlanskog kantona ponuditi određene polaske, odnosno određene nove redove vožnje, sve sa ciljem kako bi privukli dodatne putnike. Otvaranjem kako federalnih, tako i kantonalnih redovnih autobuskih linija, građani će na usluzi imati brži, kvalitetniji i, što je najvažnije, dosta sigurniji prevoz.